Dobra večer još jednom svima. Mala isprika, odgovornost je velika sa strane države Hrvatske i odgovornost je velika sa strane države Izrael. Nakon razgovora sa izraelskim izaslanstvom mogu vas izvijestiti da je država Izrael službeno izvijestila Ministarstvo obrane da suprotno preuzetoj odgovornosti, nažalost, ne može ishoditi odgovarajuće odobrenje Sjedinjenih Američkih Država za isporuku izraelskih aviona F-16 Barak Republici Hrvatskoj. S obzirom na tu činjenicu, Ministarstvo obrane predložit će Vladi donošenje odgovarajućih odluka. Ugovor između Hrvatske i Izraela nije potpisan i nema nikakve financijske štete za Hrvatsku. Hrvatska je ovaj vrlo složen proces od početka do kraja vodila sustavno i odgovorno, vodeći se isključivo hrvatskim nacionalnim interesima. Proveden je transparentan međunarodni natječaj za odabir višenamjenskog borbenog aviona s jasnim kriterijima i jednakim uvjetima za sve zainteresirane strane. Sve smo napravili ispravno i za ovu neočekivanu komplikaciju nema nikakve odgovornosti sa hrvatske strane, niti je Hrvatska na nju mogla utjecati. Postavili smo sva prava pitanja i dobili odgovarajuća jamstva. Ministarstvo obrane i dalje je otvoreno za suradnju i razvoj odnosa s Ministarstvom obrane partnerske države Izrael. Još jednom, naglašavam da Hrvatska i dalje ima političku volju da se zadrži sposobnost borbenog zrakoplovstva koji smo razvili tijekom Domovinskog rata. Uvjeren sam kako će ova Vlada naći način kako to realizirati. Sada dajem riječ voditelju izaslanstva države Izrael. Mr. Adam, the floor is yours. אזרחי קרואטיה יקרים, ערב טוב. משרד הביטחון הישראלי רואה חשיבות גדולה בהעמקת שיתוף הפעולה. במסגרת זו יזמנו את פרויקט מטוסי ה-F-16 הכולל ידע וטכנולוגיה ישראלית מהמשובחת בעולם. הפרויקט התנהל באופן מקצועי במסגרת עסקת G2G בין שתי המדינות. לאורך כל שלבי הפרויקט נוהל שיח מקצועי ופתוח בין ישראל לקרואטיה בשקיפות ובתום לב. קרואטיה פעלה באופן מקצועי ובשיקול דעת לאורך כל הדרך. לצערי התנאים לא הבשילו ולא הצלחנו לממש את העסקה בשל בעיות שלא היה ניתן לצפות ושאינן בשליטת המדינות. משרד הביטחון הישראלי מצפה להמשך שיתוף פעולה פורה עם קרואטיה. נעשה את המרב והמיטב על מנת להעמיק את היחסים במגוון רחב של תחומים. ערב טוב.